Smješteno između obrva i korijena nosa, treće oko se smatra sjedištem duše, a djeluje na našu intuiciju, duhovno buđenje, vidovitost, sjećanja, sposobnost vizualizacije, razumijevanje mentalnih pojmova i paranormalne moći. Trećim okom možemo vidjeti auru, a direktno je povezano sa šestom, čeonom čakrom i pinealnom žlijezdom, odnosno epifizom. Kaže se da običnim okom vidimo svijet, dok ga trećim okom shvaćamo. Mistično treće oko nije dio fizičkog tijela. Ono je dio drugog tijela koje je skriveno, to je suptilno tijelo. Ono posjeduje vezu s fizičkim tijelom, ali nije dio njega. Zato fiziologija ne vjeruje da postoji treće oko. Energija trećeg oka ista je energija koja pokreće obične oči. Ona se samo kreće u drugom centru. Treće oko je sasvim blizu, upravo između dvije sljepočnice, pola centimetra u dubini. Ono je sasvim blizu. Ono je najbliža točka običnim očima. Kroz stoljeća su filozofi, mudraci i duhovni učitelji epifizu, odnosno pinealnu žlijezdu, povezivali s trećim okom, čija percepcija nije zamagljena niti ograničena fizičkim osjetilima. Epifiza ili pinealna žlijezda, latinski glandula pinealis, je mala endokrina žlijezda u mozgu. Organ češerastog oblika smješten u glavi upravo na mjestu gdje se razdvajaju dvije polutke. Treće oko ima univerzalnu povijest. Ono nije izmišljena fikcija. Tome svjedoče i crteži na čelima drevnih bića iscrtanih na zidovima pećina i skulpturama u budističkim hramovima. Neki istraživači smatraju da treće oko predstavlja memoriju izvanzemaljskih ljudskih predaka, odnosno polubogova. Obratimo pozornost na prisutnost simbola borovog češera u prikazima i simbolima drevnih civilizacija. Tako primjerice u Egiptu Ozirisov štap s dvije zmije koje gledaju prema borovom češeru simbolizira podizanje kundalini energije duž kralježnice do epifize. U drevnom Babilonu bog Tamuz prikazan je kako drži češer u ruci. Zatim Dionis, grčki bog, i njegova rimska verzija Bako drže štapove na vrhu kojih se nalazi borov češer. No možda najneočekivanije mjesto gdje vidimo simbol borovog češera je svakako Vatikan, koji čuva gigantsku statu borovog češera s čije obje strane stoje dva pauna, koja podsjećaju na egipatske ibis ptice. U podnožju stražnjeg dijela statue nalazi se otvoreni sarkofag, koji u kraljevskoj komori Velike piramide simbolizira kraj smrti. S prednje strane, u podnožju, leži statua lava na čijem su postolju ugravirani egipatski hieroglifi. Cijelo to područje u kojem su smještene spomenute statue zove se dvor borovog češera. Nije li to u najmanju ruku čudno? K tome i sam papa nosi štap koji u sebi ima borov češer, gdje je jasno da papa simbolizira vezu između neba i zemlje. To dovoljno govori o dubokom ezoterijskom znanju koje crkvena elita čuva ispod krhke i tanašne fasade službenog kršćanstva. Treće oko se često naziva i Šivinim okom, okom Horusa u egipatskoj tradiciji, okom Kiklopa i roga jednoroga. Upotrebljavali su se još i nazivi unutarnje oko i Mina Kanam. Mnogi Hindusi nose tilak, znak od gline svete rijeke na čelu, koja ima mistično značenje i predstavlja treće oko. U jednoj od Upanišada, starih spisa na sanskritu, navodi se sljedeći stih: tamo gdje se lubanja dijeli, tamo leže Božja vrata. U Bibliji također možemo naći citat: ako je tvoje oko bistro i svijetlo, cijelo tijelo će biti u svjetlu. Francuski filozof René Descartes vjerovao je u tezu da upravo pinealna žlijezda predstavlja poveznicu između uma i tijela. U svojim je djelima naglašavao važnost epifize, nazivajući je sjedištem duše,
i dijelom tijela u kojem duša izravno obavlja svoje funkcije. Naime, postoji uska veza između pojave duše u tijelu prema učenju raznih duhovnih tradicija i oblikovanja epifize. Utvrđeno je da se epifiza počinje stvarati u fetusu 49 dana nakon začeća. Prema učenju tibetanskih budista, zapisanom u tibetanskoj knjizi mrtvih, upravo je toliko vremena potrebno da duša nakon smrti i izlaska iz jednog tijela provede u bestjelesnom stanju prije nego što uđe u drugo tijelo. Helena Petrovna Blavatsky, osnivačica teozofskog pokreta, u svojoj je opsežnoj i iscrpnoj knjizi Tajna doktrina iz 1888. godine opisala ulogu ove žlijezde u evolucijskom kontekstu. Treće oko prestalo je djelovati, jer čovjek je duboko zaglibio u kaljuži materije. Treće oko, postupno okamenjeno, uskoro je iščezlo. Oko se povuklo duboko u glavu i sada je skriveno ispod kose. Zahvaljujući postupnom iščeznuću duhovnosti i potonuću u materijalno, pretvorilo se u zakržljali organ. Treće oko je mrtvo, ali iza sebe je ostavilo svjedoka vlastitom postojanju, epifizu. Ova je žlijezda kod čovjeka veličine zrna graška, te luči hormon melatonin koji regulira budnost i spavanje. To je hormon koji se smatra kemijskim prethodnikom snova, iskustva blizu smrti, meditacije, vizije i drugih oblika svijesti. Dugi period vremena za znanstvenike je ta zrnasta žlijezda smatrana nebitnom za čovjekovu evoluciju. Bila je to tek zakržljala i suvišna žlijezda koja nema svoju pravu funkciju. Danas je rasprava došla do te točke da se upravo ona počinje smatrati najbitnijom žlijezdom u tijelu. Dok se još nalazimo u majčinoj utrobi, prva žlijezda koja se razvija s našim tijelom je upravo pinealna žlijezda. Crveno je sive boje i kod prosječnog čovjeka promjera je oko 5 do 8 mm. Za razliku od svih ostalih žlijezda, pinealna žlijezda dobiva energiju preko očiju. Putem očnih živaca svjetlost se prenosi u stražnji dio mozga, gdje se nalazi centar za vid i hipotalamus. Sve informacije koje dobijemo preko osjetilnih organa nakupljaju se u hipotalamusu. Ovaj dio mozga zaslužan je za reguliranje autonomnog živčanog sustava, endokrinih žlijezda, pa tako i osnovnih životnih funkcija. Od svjetlosti unesene kroz oči, oko 75% dolazi u hipotalamus, odakle zatim putuje u pinealnu žlijezdu i na taj ju način stimulira, te ju potiče da luči hormone u mozak i krv. Ovo je jedan od razloga po čemu se pinealna žlijezda razlikuje od ostalih žlijezda koje energiju dobivaju od tijela. Upravo zbog njenog reagiranja na svjetlost smatra se ostatkom trećeg oka. Povezano sa simpatičkim živčanim sustavom, treće je oko uspostavljalo vezu s voljnim dijelom živčanog sustava i na taj način davalo čovjeku uvid u više svjetove. Kod normalne osobe pinealna žlijezda je atrofirana i neaktivna. Ljudi su stoljećima bili odsječeni od meditacija moći gdje energija cirkulira te je puno dijelova ljudske duše prestalo funkcionirati, što je rezultat religijskih dogmi. Postoje teorije koje kažu da ćemo tu žlijezdu svi ponovno aktivirati kada čovječanstvo dosegne stupanj duhovnosti kakav je nekada postojao. Kod djece zdrava i aktivna epifiza ima veličinu prosječnog zrna grožđa, dok je kod odraslih zakržljala i veličine zrna graška. Promjena veličine epifize nastupa uslijed njene kalcifikacije, otvrdnuća. Kalcifikacija je proces prilikom kojeg se soli kalcija nagomilavaju u mekim tkivima i stvrdnjavaju ih. Najčešći i najrašireniji uzroci kalcifikacije epifize su suvremena prehrana, meso, mliječni proizvodi, rafinirano brašno i šećer u tijelu izazivaju povećanu kiselost koja povoljno djeluje na stvrdnjavanje epifize. Tu je i prekomjerna koncentracija flora i raznih toksina u organizmu.
Postoji nekoliko načina da se proces kalcifikacije obrne. Jedan od najučinkovitijih je gledanje u sunce, izlaganje suncu s obzirom na apsorpciju vitamina D, zbog čijeg nedostatka do kalcifikacije i dolazi. Sunce stimulira pravilan rad epifize, stoga je potrebno izložiti glavu suncu, otprilike 20 minuta dnevno u komadu. Kod ovoga je važno da nemate nikakvo pokrivalo za glavu, kao ni naočale za vid ni za sunce, tako da bi svjetlost mogla ući i u vaše zjenice. Veličina, izgled i aktivnost epifize utječe na stupanj u kojem je čovjek u stanju napajati svoje tijelo, tvoreći atome i životnu energiju neposredno od svjetla ili prane. Izvorna uloga epifize i hipofize je da budu receptori prane, kozmičke energije i svjetlosti i njihovi pretvarači u iskoristivu energiju za održavanje fizičkog tijela. Kod ljudi koji ne konzumiraju hranu, primjerice istraživanja su pokazala da je njihova epifiza dvostruko veća od epifize prosječnog čovjeka. Znanstvenici koji su u periodu od 130 dana promatrali najpoznatijeg sungejzera Indica Hiru Ratana Maneka, otkrili su da je veličina njegove epifize 8 puta 11 mm, dok kod ostalih ljudi ona iznosi 6 puta 6 mm. Što je epifiza aktivnija, to je manje potrebno napajanje tijela iz drugih izvora. Zbog gledanja u sunce osjećate sve manje potrebe za hranom. Fascinantno je i potpuno oslobađajuće znati da nisi ovisan o hrani kako bi preživio, nego da je ono što ti daje život ona ista kozmička energija i inteligencija koja napaja i na okupu drži sve stvoreno. Postoje ljudi koji tako žive već duži niz godina. Nazivaju se bretarijanci. Nadalje, pinealnu žlijezdu možemo očistiti prelaskom na zdravu hranu. To može biti vegetarijanska, sirova ili veganska prehrana, koja se sastoji od netretiranih i neprerađenih darova prirode, od cjelovite svježe hrane, voća, povrća, klica, sjemenki, orašastih plodova, mahunarki, žitarica. Dalje, ono što je vrlo važno je eliminacija halida, fluora, klora i broma. Halidi su kemijske tvari, fluor, krom i brom. Svi imaju sličan učinak kalcificiranja na epifizu, ali ponajviše fluor, stoga ih prije svega treba eliminirati iz prehrane. Postoje dvije vrste fluora. Kalciflorid, koji je prirodni sastojak u gotovo svim podzemnim izvorima i on je relativno bezopasan. Pa ipak, ako ga svakodnevno konzumirate u prevelikim količinama, možete imati problema s kostima ili zubima. Kalcij se inače koristi za neutralizaciju većine toksičnih svojstava fluora. S druge strane, vrsta fluorida koji se dodaje vodi, pićima i hrani je otpadak iz procesa nuklearne i aluminijske proizvodnje, naročito proizvodnje fosfata, to jest industrije umjetnih gnojiva. Dakle, on je u mnogim vodama iz vodovoda i u mnogim pastama za zube. Okušajte se tako da sami napravite svoju pastu za zube ili kupujte biopaste bez natri fluorida te konzumirajte ako možete izvorsku vodu. Agencija za zaštitu okoliša Sjedinjenih Američkih Država je klasificirala natrij fluorid kao otrov. On se koristi kao otrov za štakore i kao pesticid. Tragovi ovog spoja nalaze se i u hrani. Neka gazirana pića, pakirani sokovi od naranče i čak flaširana voda za piće sadrži aditive od fluora. Pažljivo čitajte deklaracije proizvoda koje kupujete. Poznato je da su nacisti logorašima u vodu i jelo dodavali ogromne količine fluora kako bi izazvali poremećaj rada epifize i njenu kalcifikaciju, sve s naumom da se logorašima može jednostavno manipulirati i upravljati i da ne dolazi do pobune u logorima. U biti je fluor jako teško izbaciti iz tijela kada jednom u njega uđe. On se obično akumulira u kostima i zubima. Nedavno je otkriveno kako se još više akumulira u epifizi.
U kasnim 90. godinama 20. stoljeća u Engleskoj je znanstvenica Jennifer Luke napravila prvu studiju koja je ispitivala utjecaj flora na epifizu. Ona je otkrila kako je upravo pinealna žlijezda meta flora kada jednom uđe u naše tijelo. Epifiza jednostavno apsorbira puno više flora nego li bilo koji drugi fizički dio našeg tijela, čak puno više nego li ga apsorbiraju naše kosti. Dobra vijest je da često izlaganje sunčevim zrakama od nekih 20 minuta dnevno u komadu će pomoći stimulirati florom kalcificiranu epifizu. Samo je važno, kao što sam i prije napomenula, maknuti pokrivalo za glavu i naočale, inače sunce neće moći odraditi svoju ulogu stimuliranja pravilnog rada epifize. Od iznimne je važnosti da taj podatak svi shvate, jer epifiza kontrolira rad mnogih enzima i rad drugih žlijezda sa unutrašnjim izlučivanjem, kao i stvaranje melatonina. Kada se epifiza kalcificira, sposobnost lučenja melatonina i serotonina u krv je značajno oslabljena, što posljedično dovodi do starenja i slabljenja imunološkog sustava. Nadalje je važno izbjegavati suplemente kalcija. Suplementi kalcija su jedan od najvećih uzroka kalcifikacije. Budući da i onako nisu djelotvorni, preporuča se ne uzimati ih. Dodataka kalcija ima i u hrani, pa i na to treba obratiti pažnju. Zbog svog neurotoksičnog djelovanja, živu treba svakako izbjegavati. To znači zamijeniti sve zubne plombe punjene živom. Paziti na konzumaciju ribe, posebno iz zagađenih područja. Smanjiti korištenje štednih žarulja. Živa spada u teške metale koji se moraju očistiti iz organizma. Također, sugeriramo da se jako dobro informirate o cjepivima i farmaceutskim lijekovima, njihovom sastavu i dugoročnim posljedicama. Svi su pesticidi toksični, a neki od njih su izrazito toksični za epifizu. Stoga se preporuča konzumacija samo organski uzgojene hrane, uz veći postotak unosa sirove hrane. Naravno, treba izbjegavati i umjetna sladila, te kemijske spojeve koji se nalaze u komercijalnim proizvodima za osobnu higijenu. Umjesto toga može se koristiti stevija i organski higijenski preparati. Detoksifikacija se odlično može raditi i MSM-om, koji je biološki aktivni sumpor. Pomaže nositi tvari preko stanične barijere, diže oksidacijski potencijal organizma, ubija patogene, odličan je protiv bolova, za izgradnju kose, kože, noktiju i kostiju. Sirovi kakao, zbog visokog sadržaja antioksidansa, stimulira rad epifize, a također i čisti organizam. Češnjak je u stanju otopiti kalcij i djeluje kao antibiotik. Također je poticaj pravilnom radu imunološkog sustava. Za one koji žele spriječiti miris daha po češnjaku, dovoljno je prožvakati malo lišća peršina nakon konzumacije. Češnjak se također može popiti kao i kapsula, tako da očistite jedan režan češnjaka i popijete ga s puno vode. Origano ulje i ekstrakt nima djeluju kao prirodni antibiotik protiv oklopa od kalcija koje nanobakterije stvaraju oko sebe u epifizi. Također, tu su i suplementi melatonina. Naravno, pinealna žlijezda već proizvodi melatonin koji utječe na naš ritam spavanja. Melatonin se povezuje sa relaksacijom i ljudi često uzimaju suplemente melatonina kako bi bolje spavali. Preporučuje se da počnete s malim dozama i da ga ne uzimate duže od 3 mjeseca. Jod. Jod se u prirodi može naći u biljkama poput morske trave, algi, a dokazano je da pomaže u izbacivanju natrij florida kroz urin. Nažalost, zapadnjački stil prehrane dovodi do manjka ovog vitalnog minerala u organizmu. Još jedan dobar suplement koji se može iskoristiti da ukloni florid iz ljudskog tijela je mineral bor. Ima ga u cikli koju možete jesti svježu, kuhanu ili kuhanu na pari, a ako baš ne volite ciklu, uzmite bor u prahu. Ovog minerala ima i u suhim šljivama.
Hrana bogata klorofilom, kao što je spirulina, mlada trava pšenice i plavo-zelene alge, su namirnice bogate klorofilom. Ovi dodaci prehrani imaju snažno detoksifikacijsko djelovanje. Jabučni ocat je također prirodno sredstvo za detoks i ono sprječava taloženje kalcija zahvaljujući malinskoj kiselini. Malinska kiselina je organska komponenta koja daje voću kiseli ukus. Kada se uzima kao suplement, utječe na sustav za probavu i pomaže da se tijelo oslobodi toksina. Također, preporučuje se još konzumiranje sljedećih namirnica: korijander, goji bobice, lubenica, banana, med, kokosovo ulje, konoplja, alge i čaga gljiva. Pulpa, kora i lišće od tamarinda može se koristiti za izradu čajeva, ekstrakata i tinkture koja će vam pomoći eliminirati flor putem urina. Tamarind se koristi u ajurvedskoj medicini i ima mnoga pozitivna zdravstvena svojstva. Svako ljudsko biće ima treće oko koje može aktivirati frekvencije duhovnog svijeta i omogućiti vam osjećaj božanskog postojanja te jedinstvenosti sa svijetom oko sebe. Razlika je samo u tome je li netko probudio ovaj dio svoje prirode ili ne. Otvaranje trećeg oka je proces koji će nekima trajati cijeli život, dok drugi možda i ne shvaćaju da su to već ostvarili. Ne možemo poricati činjenicu da se zemlja budi iz ove iluzije koju je čovjek sam stvorio, a puno ljudi konačno uspostavlja vezu sa svojom pravom prirodom. Međutim, potrebno je još puno truda i rada, još ima toliko mnogo bića koja trebaju rasti i integrirati osnovno razumijevanje duhovnih pojmova. Lako je zaglaviti u ideji da se otvaranjem trećeg oka doživljava život na nov i uzbudljiv način kojim se briše sva negativnost i problematična iskustva. Ali to nije baš tako. Puno puta smo vidjeli čak i plaćene promocije na temu otvaranja trećeg oka. Ljudi su spremni platiti novac kako bi napokon otvorili čakru trećeg oka pomoću nekog tajanstvenog gurua, koji u stvarnosti samo želi otvoriti vaš novčanik i manifestirati novac za sebe. Treće oko se prirodno otvara, ali proces je postupan i ne možete očekivati da će vaše treće oko procvjetati nakon samo nekoliko meditacija ili mantri. Kada započinjemo duhovnu praksu, kao što je meditacija, molitva, joga, koncentracija, mantra i ulažemo vjeru i povjerenje u tu svoju praksu, na kraju se ona počinje manifestirati u našoj stvarnosti. A ta stvarnost nije toliko drugačija od našeg djetinjstva. Treće oko je izravna veza s našom intuicijom i znanjem. Mi postajemo sigurniji jer imamo osjećaj znanja i razumijevanja našeg životnog puta i ne postoji ništa što pruža više zadovoljstva nego kada znamo kako nešto učiniti, čak i kada su vremena teška. Mi počinjemo jasnije vidjeti stvari koje omogućuju da se istina očituje u našem srcu i umu, a odjednom nas ne zanima sama egoistička iluzija svakodnevnog života. Sve one sposobnosti koje smo imali kao djeca počinju se pojavljivati u našem odraslom životu i to je vrlo posebno iskustvo. Otvaranje trećeg oka neće vas dovesti do toga da vidite zmajeve, vile i jednoroge. Sigurno je da ćete doživjeti živopisne vizije i snove, ali to se neće događati cijelo vrijeme, a naivno bi bilo i tako misliti. Otvaranje trećeg oka vas također neće spasiti od neugodnih stvari u životu, niti će vam dati nekakvu posebnu zlatnu kartu za putovanje u raj. Ovo su 6 znakova da vam se počelo otvarati treće oko. Čudni i stvarni snovi. Svake noći kao da se transportirate u nevjerojatno realan svijet. Međutim, to nisu bilo kakvi snovi. Osjećate kao da ste doista tamo, doživljavajući sve iz prve ruke. Sami snovi izgledaju bizarno. Doživljavate zbunjenost i teško vam je ostati u snu. To vjerojatno ima negativan utjecaj na kvalitetu vašeg sna. Kada vam je otvoreno treće oko,
Svijet oko vas doživljavate kao u snovima. To je uglavnom zbog činjenice da treće oko nije vezano za ovaj svijet. Umjesto toga, možete vidjeti dalje od ovoga što se nalazi ovdje i sada. Možete steći uvid i u druga područja. Zbog toga može se dogoditi da vam bude nevjerojatno teško razlikovati ono što je stvarno ovdje na zemlji i što nije. Premda to može biti zbunjujuće, u najmanju ruku, također će vam pomoći da otvorite svoj činjenici da u životu postoji puno više od onoga u što smo nekoć vjerovali da je istina i da je realnost. Budući da postajete svjesni vibracija koje postoje oko vas, kao i unutar vašeg tijela, bit ćete vrlo svjesni toksina koji se nalaze u svijetu oko vas. Hranu koju konzumirate promatrat ćete u novom svjetlu, odjednom svjesni kemikalija, konzervansa, nečistoća. To će vas dovesti do toga da tražite zdravu, prirodnu, svježu hranu i vodu. Treće oko nam pomaže da vidimo i shvatimo duše onih koji susrećemo, uključujući naše prijatelje, obitelj, susjede, suradnike. Ovaj novi uvid pružit će vam novo razumijevanje vaših veza i odnosa. Iako će to otkriti nedostatke u nekima, čak i dovesti do njihova uništenja, druge će ojačati, uspostavljajući dublju, smisleniju povezanost. Također, tu se javlja i glavobolja, pritisak na centru čela. Može se činiti da taj osjećaj dolazi iznutra, obično centimetar ili dva ispod površine čela, gdje utječe na 6. čakru. To je pozitivni indikator pinealne žlijezde koja se budi i počinje funkcionirati na zdrav način. Možete također osjetiti bol i pritisak kad god se fokusirate na treće oko ili meditirate na treće oko. Ovo je potpuno normalno i smanjit će se s vremenom. Možda ste prethodno imali snažan osjećaj iz trbuha, no iznenada se čini da je to sada nešto mnogo više. Kada je potpuno aktivna, epifiza čovjeku daje sposobnosti koje se obično svrstavaju u domenu znanstvene fantastike, poput telepatije, povećanog polja osjetilne percepcije, promjene izgleda i gustoće tijela, teleportacije te prelaska u druge dimenzije. Uz pomoć trećeg oka se može sagledavati budućnost, boraviti istodobno na dva različita mjesta, levitirati, putovati kroz vrijeme i prostor, a tomu svjedoče tibetanske lame i indijski jogiji. S trećim okom možemo vidjeti aure, te proricati i vidjeti energiju svuda oko nas. Otvaranje čakre trećeg oka ima vrlo značajan utjecaj na vašu intuiciju. Ta novootkrivena intuicija ima mnoge oblike i forme, ali to će biti toliko snažno da to nećete moći ne primijetiti. Kada je jednom otvorena i pojačana meditacijom, može donijeti uvide i razumijevanja koji će vas nježno voditi i inspirirati u smjeru vašeg najvišeg rasta i evolucije. Poznate tehnike otvaranja trećeg oka su meditacija, koncentracija, vizualizacije, afirmacije, mudre i mantre. Nije važno kojim pristupima započinjete. Možete prakticirati neke tradicionalne tehnike ili možete upotrijebiti i svoju vlastitu omiljenu tehniku. Potrebne su vam samo 3 stvari: volja, vjera i disciplina. Evo što govori Osho o gledanju trećim okom. Kada gledate običnim očima, vi gledate kroz fizičko tijelo. Mistično treće oko uopće nije dio fizičkog tijela. Ono je dio drugog tijela koje je skriveno. To je suptilno tijelo. Ono posjeduje vezu s fizičkim tijelom, ali nije dio njega. Zato fiziologija ne vjeruje da postoji treće oko ili nešto slično tome. Ona je svim sredstvima analizirala, prodirala, snimala, rentgenskim zracima i nije našla mjesto, neki fizički dokaz da postoji treće oko. Koji je odnos između očiju i trećeg oka? Na koji način tehnike gledanja djeluju na treće oko?
Ono što se treba shvatiti da je energija trećeg oka ista energija koja pokreće obične oči. Ona se samo kreće u drugom centru. Treće oko je već prisutno, ali ne funkcionira. Ono ne vidi dok obične oči ne prestanu gledati. Ista energija će se kretati kroz njega. Kada se energija ne bude kretala kroz oči, ona će se kretati trećim okom. A kada se energija bude kretala kroz treće oko, obične oči neće vidjeti. One će biti prisutne, ali malo tko može biti u mogućnosti gledati pomoću njih. Ta energija koja je omogućavala gledanje putem njih bit će odsutna. Ona će se kretati kroz novi centar koji se nalazi između dva oka. On je već tu i svakog trenutka može profunkcionirati, ali za to on treba energiju. Kada napustite tijelo, to jest umrete, umire samo fizičko tijelo, ali vaše suptilno tijelo se nastavlja kretati s vama, dušom. Ono traži novo rođenje, novo tijelo u skladu sa svojom željom i karmom. Sve dok se to suptilno tijelo ne rastvori, vi se ne možete osloboditi samsare, kruga ponovnog rađanja i umiranja. Taj krug se nastavlja. Kada se energija kreće kroz fizičko tijelo, vi promatrate na fizički način. Zato pomoću običnih očiju ne možete vidjeti ništa drugo osim fizičke pojave, materijalnog. Samo pomoću funkcioniranja trećeg oka možete ući u drugačiju dimenziju. Tada možete vidjeti stvari koje nisu vidljive običnim, fizičkim okom, ali postaju vidljive suptilnim okom. Tada, kada funkcionira treće oko, ako pogledate neku osobu, vi gledate u dušu, a ne u tijelo. Isto tako, kada gledate običnim okom, vi možete vidjeti fizičko tijelo, ali ne možete vidjeti dušu. Kada gledate trećim okom, dok vi promatrate, tijelo nije prisutno. Prisutan je samo onaj koji boravi u tijelu. Dakle, ista energija se kreće. Treba je oduzeti običnim očima i dopustiti joj da se kreće trećim okom. Pošto je to dio suptilnog tijela, onog trenutka kada gledate pomoću njega, vi gledate suptilni svijet, a sjedite tu. Tehnika gledanja je u dubokoj vezi s trećim okom. Zapravo, tehnika služi za otvaranje trećeg oka. Ako vaše oči sasvim zastanu, ako postanu nepokretne, statične, okamenjene, bez ikakvih pokreta, energija će prestati teći kroz njih. Ako ih zaustavite, zaustavit ćete i energiju koja protječe kroz njih. Energija protječe njima, zato se one pokreću. Vibracije i pokreti su uslijed energije. Ako se energija ne kreće, oči će postati nalik očima mrtvaca, skamenjene, mrtve. Gledajte u točku, zurite u nju i ne dopustite očima da se pokrenu. To će vam dati statičnost. Odmah će se dogoditi da energija koja se kretala očima više se tuda neće kretati. A energija se nastoji kretati, energija ne može biti statična. Oči mogu biti nepomične, ali energija ne može biti statična. Kada oči zatvore ulaz za energiju, ako se iznenada ta vrata zatvore i energija ne bude u mogućnosti prolaziti kroz njih, ona će pokušati pronaći novi put. A treće oko je sasvim blizu, upravo između dvije sljepočnice pola centimetra u dubini. Ono je sasvim blizu, ono je najbliža točka običnim očima. Ako se vaša energija oslobodi iz običnog oka, prva stvar koja će se dogoditi bit će da će se usmjeriti ka trećem oku. To je isto kao kada voda teče, a vi zatvorite jednu rupu. Ona će pronaći neku drugu rupu, najbližu koju može naći kako bi opstala. Ona će to automatski potražiti. Vi ne trebate ništa činiti posebnog. Samo trebate zaustaviti energiju u očima, a zatim će energija sama pronaći osobni put i krenuti ka trećem oku. Mnoge stvari se mogu dogoditi, jer energija se tuda nije nikada kretala. Kada se po prvi put energija pokrene, osjeti se toplina. Kada se prvi put energija pokrene, počinjete gorjeti.
To može izgledati nalik vatri. To je koncentrirana energija koja sada udara u treće oko. To je jedan nevidljivi fenomen drugačijih dimenzija. Tada se tome treba prepustiti, surađivati da to uspije. Neka se to kreće. Postanite dio toga. To kretanje kroz treće oko vas transformira u drugačiji svijet. Počinjete vidjeti stvari koje niste vidjeli nikada ranije. Počinjete osjećati stvari koje niste osjećali prije toga. Počinjete mirisati stvari čiji mirisi nisu ranije dopirali do vas. Jedan novi svijet, jedan suptilniji svijet će početi funkcionirati. On je oduvijek bio tu. Oči su bile tu. Svijet, taj suptilni svijet je bio tu. Oboje su bili tu, ali nisu bili oživljeni. Kada jednom počnete djelovati u toj dimenziji, mnoge stvari će vam biti kao prozirne. S trećim okom vi počinjete uočavati auru. Netko vam dođe. On vas ne može obmanuti, ne može vas lagati, jer sve što kaže bit će besmisleno ako to ne potvrdi njegova aura. Bilo što da kaže, može se prosuditi pomoću njegove aure, bilo da je to dobro ili loše. A kada se po prvi put otvori treće oko, svjetlost će se ukazati. To će biti svjetlost bez porijekla. Vi ste i ranije vidjeli svjetlo, ali ono je uvijek dolazilo od nečega, od sunca, od zvijezda, od mjeseca, od svijeće. Neki izvor svjetlosti je bio prisutan. Kada se vaša energija bude kretala trećim okom, upoznat ćete se sa svjetlošću, sjajem izvora, Boga, svevišnje osobe. Ta svjetlost nije došla iz nijednog izvora. Ona je jednostavno bila prisutna, nije odnekud došla. Ako zaista uočite neko svjetlo koje vas je čekalo da ga vidite trećim okom, vi ćete postati drugačija osoba. Vi nećete imati potrebe da to ikome kažete. Bilo gdje da odete, ljudi će osjetiti da se ovom čovjeku nešto dogodilo. Ljudi će shvatiti da ste postali drugačiji. To jednostavno ne možete sakriti, jer to će se osjetiti. Ako vam se svidio ovaj sadržaj, pretplatite se na naš Atma kanal. Ne zaboravite kliknuti na ikonu zvona kako ne biste propustili nijedan novi video.